Ove godine Elza, prošlost nije kakvom se čini. Moraš pronaći istinu. Pođi na sjever, preko začaranih zemalja i dalje u nepoznato. Ali čuvaj se. Oduvijek smo strepili da su Elzine moći previše za ovaj svijet. Sada se moramo nadati da su dovoljne. Neću dopustiti da joj se išta dogodi. Snježno kraljevstvo 2. Uskoro u kinima.